Dobra večer. 2. prosinca Hrvoje Hribar ponovno je izabran za ravnatelja Hrvatskog audiovizualnog centra, a članica upravnog odbora, koja je od HAVC-a protuzakonito dobila 6,5 milijuna kuna, podnijela je ostavku. Slučaj zatvoren, afera zaboravljena. Takvom zaboravu sigurno se nadaju u Ministarstvu kulture, zaduženom za nadzor HAVC-a, ali uzalud, slučaj HAVC nastavlja se i dalje. Skandal oko HAVC-a i izbora njegova ravnatelja Hrvoja Hribara još se ne stišava, dapače. Hribarov protukandidat Boris Gregorić sa svojim odvjetnicima pokreće kaznenu prijavu protiv ministrice kulture Andreje Zlatar Violić. Optužuje da je kumovala farsi oko reizbora ravnatelja HAVC-a, te da je kao nadležna ministrica trebala spriječiti financijske malverzacije u HAVC-u. Ja sam producent godinama, ja sam producent 30 godina, znam što je budžet, znam kako se radi. Ovdje se radi o javnom novcu koji se na potpuno netransparentni način dijeli. I to je zapravo osnovi mog programa, jer način kao rada do sada, to je stvarno sve na rubu zakona, da ne kažem nešto gore. Boris Gregorić upozorava javnost da uske političke i interesne skupine drmaju godišnje u HAVC-u s oko 10 milijuna eura javnoga novca. Upozorava i na pritiske Hrvoja Hribara na predsjednika Stjepana Ćosića i ostale članove upravnog odbora uoči izbora ravnatelja. To je ta oholost, stvarno nema druge riječi nego oholost gospode koji su u tome sudjelovali, budući da su me pozvali u ponedjeljak u 3:30, 15:29 da budem precizan, da dođem sutra dan u 14 sati na Branite se program, što sam rekao i gospođici koja me nazvala vrlo ljubezno da li ću doći, ja sam rekao da sam naputio, pa nisam ja da mogu samo sim tam dolaziti samo ovako. I rekao sam da ja da ne mogu doći, plus toga to apsolutno ne odgovara Poslovniku. Da nisu bili tako oholi, da su sazvali to u četvrtak, Hribaru ne bi istekao mandat, mene ne bi izabrali, onda ja ne bi mogao ovako govoriti kao što danas govorim. Naime, 28. studenog odgođen je izbor ravnatelja, jer su članovi upravnog odbora, zatečeni medijskim napisima o nezakonitim postupanjima u HAVC-u, zatražili mišljenje i pravno tumačenje nadležne im ministrice. Međutim, već za 3 dana će ih ministrica prekoriti što nisu već obavili taj izbor, a nezakonito dodjeljivanje milijunskih iznosa Dariji Kulenović-Gudan proglasit će tek sukobom interesa. A što je radio ravnatelj Hribar od petka kada je odgođen njegov izbor? U tom za njega stresnom predizbornom vikendu on piše mailove predsjedniku upravnog odbora Stjepanu Ćosiću. Tako u subotu Hribar piše kako je obaviješten da je ministarstvo još jučer pripremilo očitovanje o slučaju navodnog sukoba interesa Darije Kulenović. I kako kaže, cijeneći žurnost situacije, a s obzirom da mu mandat ističe već u četvrtak, upozorava predsjednika Ćosića da će Ministarstvo kulture u ponedjeljak dati svoje očitovanje na njihov upit o poslovanju HAVC-a, te moli predsjednika da neodložno sazove žurnu sjednicu. Predsjednik mu samo odgovara da dok ne dobije dopis ministarstva neće poduzimati ništa. Zato Hribar odmah u nedjelju 30. studenog predsjedniku Ćosiću šalje novi mail. Prenosi mu da je usmeno dobio zahtjev da upravni odbor u dopisu ministrici preformulira upit kada je i kako dim Darije Kulenović dobio financijska sredstva, u upit kako i kada se dim kvalificirao za korištenje potpora HAVC-a. Uz napomenu da ovaj naputak o preformulaciji drži dragocjenim iz semantičkih te jezičnih i stilskih razloga, Hribar moli Ćosića da žurno regulira dostavu tog novog teksta ministarstvu. Ćosić samo kratko uzvraća da semantika ne pobija činjenice, je li Darija Kulenović dobila i kako 6,5 milijuna kuna. Epilog je poznat. Žurno se sve ispisalo, žurno dostavilo, a u ponedjeljak je ministrica žurno dala naputak da se ravnatelj mora izabrati i izabran je u utorak. Apsolutno da vjerujem u pravnu državu, apsolutno sam siguran da će se poduzeti i pravne mjere i da će u konačnici i premijer shvatiti da mu ministarstva moraju davati i polučivati dobre rezultate.
znate, a ne da zapravo se neki se resori ne tiču nekog, ma sve se to tiče, premijera se tiče svi resori, da li resor HNS-a, da li je IDS-a ili bilo koga. Prema tome, ja smatram, i zato sam pisao i premijeru, upozorio na tu cijelu stvar, da ne moramo ovako u kameru govoriti. I na koncu, Hrvoje Hribar ponovno je izabran za ravnatelja HAVC-a. Stjepan Ćosić ne želi više govoriti u javnosti. Ministrica također šuti. Boris Gregorić podnosi kaznene prijave, a Darija Kulenović-Gudan podnijela je ostavku i uzela 6,5 milijuna kuna. A nije ih dobila, kako to semantički tumači ravnatelj Hribar, već se kao članica upravnog odbora samo kvalificirala za korištenje potpora HAVC-a, kako je to pak semantički sugerirao Hribarov visoki izvor iz Ministarstva kulture.